Hvaljen Isuse Marija, poštovani slušatelji Radio Marija i dragi gledatelji koji nas pratite preko Facebook profila Radio Marija Hrvatska ili video streama, možda preko svojih i televizora. Dobrodošli u emisiju Iz tame u svjetlo. Ova emisija želi biti znak nade, želi u vaše domove donijeti radost, onu toplu riječ, ono svjetlo nekako, pogotovo sada na početku godine. Želimo baš da sve što ćemo čuti u ovoj emisiji nam u nove godini osvjetljava put, svaki naš korak, i zato s nama u emisiji Iz tame u svjetlo i ovoga puta su dragi prijatelji iz zajednice Čenakolo. Posvjedočit će svoj put iz tame u svjetlo. To su Ante, Matija i Dario. Momci, dobrodošli. Hvala. Hvala si, Marija, svima. Evo, Dario, nekoliko riječi o sebi, predstavi se malo našim slušateljima.
Evo, ja se zovem Dario, dolazim iz Umaga. U zajednici sam oko 3 godine. Imam 46 godina, uskoro ću 47. I mislim da mi je ovo bio jedan od, mislim da mi je ovo bio najbolji jedan potez koji sam napravio u mome životu, što sam došao u zajednicu Čenakolo. Znači, poslije dugotrajne borbe s ovisnošću alkohola i sakrivanja mene, mislim, pod maskom da sam jedan dečko koji radi, koji se u inozemstvu radi na skijalištima i kao radim sezone. U biti ja sam to samo sakrivao tijekom svih ovih godina i bježao od tog problema gdje sam u alkoholu sam našao bio rješenje svih mojih problema. I jednostavno je to malo potrajalo i nakon niz dugih godina uz prijatelja mog koji mi je preporučio zajednicu Čenakolo, sa mojom obiteljom sam jednostavno pokucao na vrata zajednice i zajednica me primila u zagrljaj i sretan sam što sam danas dio te velike obitelji 3 godine i mislim da mi je zajednica spasila život. 3 godine novog života. Tako je, Dario. 3 godine. To obično kažu, momci, slavimo još jedan novi rođendan od kad uđemo, to nam je datum. Ti sjećaš tog datuma možda? Je, datum je moj 18.2.2019. Taj datum ću pamtiti cijeli život i evo tad se brojimo i novi život. Susret sa Bogom, sa zajednicom Čenakolom. Bogu hvala. I ja mislim da je to bilo jedino rješenje za sve moje probleme i pomoću moje obitelji, mojeg oca i sestre koje me prate na mom putu, polako dolazi svjetlost u naš dom i sreća je u nama i imaju povjerenja u mene, u zajednicu i vjeru u Boga gdje se Bog svaki dan proslavlja u nama i u meni i u svim momcima u zajednici. Evo već ovo što sam na početku rekao u ovom predstavljanju, zapravo nekako osjećamo tu toplinu i tu radost, tako da se Bog proslavio u tvom životu, a tako je bilo i kod Ante, zar ne? Ante iz Zagreba. Ja sam iz Zagreba, zovem se Ante, imam 32 godine, u zajednici sam već malo više od 2,5 godine i evo isto kao što kaže Dario, nekako tražeći se cijelog života i na kraju kako sam upao neke konkretne ovisnosti o drogi i kocki, sam isto, hvala Bogu, nekako našao novi život kroz zajednicu u kojoj su me uputili tada, zahvaljujući mojoj majci, mojoj cijeloj obitelji, me uputio prvi puta fra Ivan Matić, ja mislim da se zove iz Tabora, gore u Samoboru, i danas živim novi život, hvala Bogu, nekako vratio se život u meni zdrav i neka zdrava duhovnost koju sam danas zaživio, što prije nisam imao, nisam ni znao šta je duhovnost prije. I vratila je zajednica život u moju cijelu obitelj, i u mog pokojnog oca koji sada više nema, moju sestru, moju majku, i hvala Bogu na tome. Ne znam šta bi više rekao, baš sam danas komentirao sa Matijom, gledali smo dok smo bili na Kaptolu, gledali smo katedralu i kad smo komentirali da ćemo ići na radio, smo baš rekli, pa je ovo moguće ovo što se događa. Na dnu di sam bio, da sam danas ovdje, mogu svjedočiti svjetlo drugima i mogu svjedočiti svoj put, hvala dragom Bogu na tome. Da, o tome ćemo naravno razgovarati i sve je moguće i kao što si ti rekao, Bogu zaista sve je moguće. Tako. Zar ne, Matija, krivo sam rekla, je li tako? Matija iz Slovenije nam dolaziš, nekoliko riječi o sebi. Pa evo da, kako ste rekli, ja sam Matija, dolazim iz Slovenije, imam 28 godina. Pa evo, dolazim u biti iz jedne kršćanske obitelji, tradicionalno smo bili vjernici. Jednostavno, ja sam uvijek tražio izlaz iz svoje tuge, uvijek sam bio tužan, nekako prazan u sebe, tražući, lutajući po svijetu u krivim smjerima, u krivim porucima. Jednostavno sam došao do jedne točke u životu gdje mi je Marija, Gospa, vjerujem,
u biti dala novu priliku za život preko naše zajednice Čenakolo, jer došao sam na dno, znao sam ako ne idem u ovi novi korak u životu što mi nudi Bog, to je jednostavno da vjerojatno, ne bi bio danas ni živ više, to sam skoro pa 100%, Tako da ja sam baš zahvalan za to da sam danas tu, jer isto s Antom, kako je prije rekao, ja još nekako prebirem ko Marija ovaj moment u svom srcu, jer evo s Antom smo bili zajedno na kolokviju, a danas tu zajedno svjedočimo nakon 2 godine i po i teško je to s rečima upisati, evo jedna zahvala Bogu i Gospi za početak, evo. Da. Tako. Evo iz ovoga što ste nam iznijeli sada na početku možemo zaista reći da zajednica Čenakolo spašava živote, vas je spasila, ali i vaše obitelji i to se jako lijepo osjeća ta toplina i na jednom posebnom mjestu u gradu Zagrebu. Vi ste zapravo i došli od tamo izravno u studio Radio Marije s Kaptola, zar ne? Pa recite nam kako je danas prošao dan, vi pripremate tamo jaslice, evo već 21 godinu, zar ne, Dario? Da, znači mi smo već prisutni 21 godinu na Kaptolu, znači imamo žive jaslice gdje smo godinama prije imali mnogo više predstava, znači prošle godine kako je bila ova pandemija i COVID-19, znači imali smo samo banket, a evo ove godine nam je grad Zagreb dopustio da imamo 4 predstave i evo zadnja predstava će biti 6. U četvrtak gdje pozivamo sve građane Zagreba i sve posjetitelje da nas dođu posjetiti da vide predstavu. Znači ukupno 4 predstave? Da, 4 predstave koje je bila 18. 26. i sada 1. i sad će biti 6. Znači 4 predstave smo imali živih jaslica gdje smo znači glumimo mi, znači mi nismo glumci nego smo znači momci i cure iz zajednice gdje sa našim ulogama svjedočimo svjetlo i jednom u toj jednoj atmosferi dajemo si truda, gdje stavljamo srce u to, gdje smo imali pripreme oko toga i gdje to nama isto je jedno ozdravljenje, gdje mi isto rastemo tome, gdje moramo pobijediti naše strahove, limite i blokade, a to uvijek sve započimo sa jednom molitvom gdje otvaramo svi skupa i tako kao i sve što funkcionira kod nas u zajednici gdje započimo i zatvaramo sa molitvom. I evo ja mogu posvjedočiti, imam tu jednu ulogu gdje sam djed, gdje pripovjedam tu priču o rođenju Isusa i gdje isto jedno veliko iskustvo i gdje sam nekako u zadnji moment saznao da moram biti to i morao sam si pripremiti obuću i sam morao sam si dati truda oko toga svega, tako da evo to je isto jedno ozdravljenje u zajednici di prije toga, prije zajednice sam živio strahove i ne bi se nikad moglo pobijediti. Tako imati jedan javni istup, mislim ovako. Znači možemo zapravo, Dario, evo Ante i Matija, reći da je svaka predstava i na jaslicama na Kaptolu jedna pobjeda vaša mala na tom putu, zar ne? Ti nisi sudjelovao do više? Ja nisam. Zašto? Malo nam evo objasni. Pa tako, koja je tvoja bila zadaća? A da, kako naravno uvijek imaju neki momci koji po periodu ili jednostavno nisu još spremni, možda nije moment za njih da se još izađu nekako u grad među ljude, da se susretnu možda sa nekima koji poznaju vani, tako onda da neka moraju neki momci koji su po periodu stari ostati sa tim drugim momcima u kući. Evo ove godine je to nekako zapalo mene i još par drugih koji, eto, zajednica je dala povjerenje nama da u tim trenucima nekako i žrtvujemo sebe da budemo s drugima, jer mora i funkcionirati kuća i dalje. Ako to je isto onda jedna pobjeda, ta žrtva zapravo. Pa je, kako da ne, jer isto imamo priliku vidjeti tamo možda nekog svoga ili neke prijatelje s kojima smo prije bili skupa u zajednici i naravno svako ima u sebi nekako tu želju sudjelovati u tim predstavima i svima, ali neko mora ostati poslušnost. doma.
Tako je. Je li teško biti sada poslušan, Ante? Pa nije više. Ispočetka je bilo jako teško. Dobro, naravno, nekad budu trenuci kad možda i nije tako lagano, ali definitivno puno laganije nego na početku. A što si naučio iz poslušnosti? Po čemu je ona dragocjena? Teško nam je biti nekad poslušan u životu, baš to... Mislimo istina. Nekad poslušan ili ponizan i to krivo nekad shvaćamo. Kako bi nam ti to objasnio? Pa ne znam, vidim da sam puno milosti dobio preko te poniznosti i poslušnosti u zajednici, da mi nekako Bog uvijek kroz svoju žrtvu vraćao na nečim dobrim. Da sam dobio puno više na smirenosti, na strpljenju i na svemu ono što mi nekako prije zajednice falilo. To je baš bila ta strpljivost i smirenje. Jer sam uvijek bio jako nervozan, a tu nervozu sam vani gasio sa nekakvim svojim ovisnostima, bjegom u drogu ili alkohol ili druge stvari. A sada u zajednici jednostavno nema toga bježanja, moram se suočiti sa samim sobom i uz pomoć braće i uz pomoć odgovornih osoba u zajednici, uz pomoć molitve prvenstveno Boga, uspijevam to mijenjati na sebi, kontrolirati i malo po malo, iz dana u dan, mic po mic se mijenjati. Da, Bogu hvala, evo, pobjeda iza tebe i tako. Matija, ove jaslice iza tebe. Jedna pobjeda, imao si jednu posebnu ulogu. Da, pa evo, ja sam, pa isto vjerujem da to mi je opet Gospa tu dala ulogu da mogu biti vojnik u jaslicama. Jer ja sam jedan momak dosta... To si želio ili kako ti ide u zajednici? Ili ti jednostavno dodijele? Pa evo, kako ste rekli, poslušnost. U biti, Bog mi da priliku i u biti kaže, evo, bi mogu glumiti vojnika. Ja onda sam naravno prihvatio, jer ja vjerujem da je to isto dio moga uzdravljenja, moga puta, jer jednostavno vojnik, ja sam brzo skužio, mora biti jako čvrst, ima čvrst stav, biti ozbiljan, svi se smijeju, Isus se rodi, a vojnik mora biti čvrst, ozbiljan, a ja osobno, kako bi rekao, ja nisam tako čvrst karakter i dosta sam labilna osoba. Još dan danas se svaki dan borim da sam čvrst, molim da imam snage, čvrstine, jer mene je to sve vodilo u tamo na krivi put vani, a sad uz Božja pomoć, uz svakodnevno klanjanje, ja jednostavno preko ove uloge sad vidim kako mi Bog želi ponuditi ruku i ja sam joj jednostavno prihvatio. I sigurno u početku, evo, prvih par puta kad sam mogu tamo ozbiljno nastupiti, zamolio sam za pomoć, pomolio sam se, a usjetio sam u jednom momentu da to nisam više, a da je stvarno tu rimski vojnik. Jednostavno, ja vjerujem da tamo se stvarno postavimo 2000 godina unazad kad se Isus rodio i da se to sve stvarno dešava. Ja mogu tu posvjedočiti baš jedan moment što uvijek me takne. Kad anđeo Gabriel stavi ruke iznad Marije, da Duh Sveti siđe na nju. Ja tamo osjetim baš prisutnost Božju. Uvijek, baš uvijek. I tako da evo... Dario, koji su tebi možda trenuci bili posebni na Kaptolu ove godine? I kako je bila posjećenost, kakve su reakcije? Pa evo, meni ima tih više trenutaka, ali ovo što kaže isto, evo, Matija, to kada Marija, znači kad joj to objavi anđeo Gabriel i kada ona kaže, evo me službenice Gospodnja, neka bude po tvojoj riječi, i kad se ona prepusti u biti, to gledam da kako sam ja, kako mi je trebalo meni perioda u zajednici, da se prepustim da me zajednica vodi, u biti da me vodi Bog, i jedini je to put pravi ozdravljenja. A posjetitelja je bilo, evo gledam sad zadnje ovo što smo imali prvoga, je bio jako veliki broj, baš posjetitelja, i baš su nam ovako rekli eksovci dođu, to baš dođe dobro za eksovce koji su iz zajednice Čenakolo, dođu oni nas posjetiti, di njima radi to dobro, da vide jer oni su uvijek dio toga zajednice i koji dođu s obiteljima i uz ostale posjetitelje.
3 predstave, ja mislim da je ona, zadnja je bila ono, ja mislim da je bilo najviše do sada ovo što smo mi sad nastupali bili. Da, posebno zanimljivo su naravno i životinje i dječica, mali Isus koji obično bude iz gledališta. Kako je bilo ove godine, Matija? Pa da, sigurno je to poseban moment jer ovo živo dijete tamo se drži u ruki. Ja vjerujem da ona to na poseban način i opet kad je životinja tamo pričara ono sve to atmosferu ono kako je bilo i prije kad se Isus zaista rodio. Ali tijekom dana ste vi tamo, jel da, i kad nisu predstave, jel zastavno ljudi, što pitaju, koje su pitanja? Pa da, evo, mi imamo tamo banket, znači imamo tu di prodajemo naše proizvode, što mi sami radimo u zajednici, mi i cure i selske, znači svjedočimo zajednicu i svaki posjetioc koji dođe dajemo im informacije o zajednici i ja mislim da možemo biti na pomoć mnogim obiteljima da oni isto mogu zaživjeti kroz zajednicu tu svjetlu, neku nadu da ako su izgubljeni ili su potrebi za boljim, za nečim drugim, za vjerom, da mogu preko zajednice doći do novog života kao što smo i mi dobili. Uvijek je nekako zanimljivo i mi sa strane kada gledamo ne možemo vjerovati ono što si i ti, Dario, čini mi se spomenuo na početku, da zaista vi koji sudjelujete i koji sada ovdje govorite i sudjelujete na Kaptolu ste nekad bili ovisnici, da niste bili na Kaptolu već možda dolje niže na trgu uz onu glazbu i uz alkohol i to mi je ovako zanimljiva slika, to uspinjanje. Pa evo, Ante, baš nekako naslanjajući se na ovo što sam nekako istaknula, me to podsjetila ta slika. Što bi ti rekao zapravo, kako je započela ta cijela tvoja priča? Ti si vrlo mlad počeo i eksperimentirati i ulaziti u te probleme. Gdje je taj korijen? Možeš nam malo svoju priču ispričati iz tame u svjetlo? Pa, ja mislim da nije klasična jedna, po meni onako u kojim sam se društvima ja kreću, nekako sve to u kojima sam se ja kretao, sve to negdje počinje tamo osnovna škola već, 8. razred, 1. srednji, eksperimentiranje sa alkoholom, prvo cigare, alkohol, kasnije ta trava i sve to na početku izgleda nekako bezazleno, sve je to normalno, svi to rade, pa ću ja. I onda su ti čimbenici neki, u mom slučaju ja mislim da sam imao puno slobode jer sam brzo ostao živjeti sam sa sestrom u Zagrebu jer su roditelji otišli u inozemstvo raditi i tu je nekako, imao sam jako puno slobode u tom periodu nekako i bilo nam je sve priušteno, imali smo više nego dovoljno svega i tu je negdje u tom periodu je negdje moj put otišao u krivi smjer. I sam se jednostavno počeo dokazivati drugima, uvijek je bila ta želja u meni dokazati se drugima, pratiti nekako svoje društvo. Bio sam i jako često sa starijima od sebe pa sam nekako uvijek pokušao biti i veliki u njihovim očima. I tako da je to sve malo pomalo raslo jedno uz drugo, alkohol uz drogu, droga uz kocku i sve ostalo što je išlo uz to. I tako da sam već, a pravi problemi su nastali tek možda kasnije kada sam počeo zarađivati neki svoj novac, prvi ozbiljniji, kada sam dobio jednu veću odgovornost od svoje obitelji jer smo imali jedan privatni obrt. I kad sam dobio odgovornost da jednostavno se brinem o svemu, gdje sam imao kontakt s novcima većim, tu je nekako krenulo onda sve nizbrdo. Jer nisam imao kontrolu nad time više i već odavno me u stvari obuzela i droga i kocka, a nisam uopće nikad bio ni svjestan toga, mislim da je to sve normalno, a u stvari sam već davno bio zaglibio tome. Koliko je tanka ta granica kada misliš da možeš sam, da nisi ovisnik, a zapravo već jesi postao ovisan, evo. Pa ja sam tu granicu shvatio tek kad sam pao na dno totalno, zato što sam cijelo vrijeme bio tom, jednostavno kada je čovjek nadrogiran od 0 do 24, nije ni svjestan realnosti oko sebe jednostavno i onda
eto ja kažem hvala Bogu da se u mom životu desio taj pad, taj kolaps totalni sistema, jer inače vjerojatno nikad ne bi shvatio kakvom sam kažeš, problemu. Drogirano 0 do 24, u tim trenucima, jel nekad savjest progovori, jel su bili ti trenuci, možeš nam to malo ispričati? Pa u meni je uvijek bila želja, uvijek sam znao da činim loše, uvijek sam znao da lomim sve oko sebe, da činim loše svojim roditeljima, da činim loše sestri, svoje tadašnjoj djevojci, da prijateljima, da sam počeo muljati, lagati, da sam jednostavno postao ono što nisam i uvijek je bila ta želja u meni da se promijenim i znao sam 1000 puta zavapit, bacit se na koljena pred križ i reći o Isuse pomozi mi, samo da se izvučem iz ovoga, ne želim to više, ali to je samo bila jedna želja unutar mene, ali nije bilo te snage, nije bilo, jednostavno je sve bilo jače od mene. Kad se dogodio taj moment pada i onda onaj drugi moment preokret? Prvi moment pada se desio, jedan dan kad me pritislo jednostavno sa svih strana, od dugova do ludila u mojoj glavi i jedan dan jednostavno nisam znao više šta da radim i pobjegao sam jednostavno u jednu samoću nekako i taj dan sam nekako odlučio priznati jednostavno svim svojima. Došao sam do točke gdje sam mogu odlučiti, to ću napraviti totalnu glupost, otići u zatvor ili sebi nauditi ili jednostavno otići kod svojih i pitati za pomoć, što mi je nekako bilo najjednostavnije, najlakše, jer za ovo drugo i opet trebalo ići jednostavno do kraja u zlo. I jednostavno tu večer kad sam priznao sve, to je bio šok za sve oko mene, jer ipak dolazimo mi iz jedne konzervativne sredine i bio je to veliki šok, ali vidio sam nekako olakšanje na licu mojih roditelja i svih da je trebalo doći do tog trenutka jednostavno, da se otvorim, da kažem da mi treba pomoć jednostavno. Kome si prvo rekao? Prvo sam se bio obratio tadašnjoj djevojci i onda se to širilo do moje sestre pa do roditelja, na kraju smo se svi skupa našli i zajednički ste odlučili. Počeli taj neki plan spašavanja, ajmo reći pod navodnicima. Ali uspješan, Ante? Prvi nije bio. Prvo smo 6 mjeseci, onda sam bio u jednoj vrsti kućne karantene, gdje me mama onda odvela, bila prvi puta na duhovne obnove u Tabor, gore u Samoboru. I tu me odmah bio fra Ivan Matić uputio u zajednicu Čenako, no nisam na to htio prihvatiti, nekako mislio sam da nisam ja materijal za zajednicu. I nekako bio sam dobar tih 6 mjeseci dok sam bio pod nadzorom i svime. Međutim, kad sam nakon 6 mjeseci se vratio na posao, već nakon drugog dana sam pao ponovo u drogu, iz droge opet u alkohol, iz alkohola u kocku opet i to je tako trajalo 2-3 mjeseca, dok moji opet nisu primijetili da nešto nije u redu. I tu je onda majka bila lupila šakom, sva rekla dosta, ili ideš u zajednicu ili traži sam za sebe pomoć. Mi te više ne možemo pomoći. Ja hvala Bogu na tome da je hvala Bogu na mojoj majci da je ona... koja je odlična bila. Tako je. Koliko je važna ta odličnost, Dario, zapravo roditelja u tim trenucima? Jesu li tebe tvoji pratili ili je tu bilo drugih poteškoća? Evo, meni je mama prije zajednice umrla i mislim dobila je tu neku bolest, mislim iznenadno dobila je rak pluća i u jako malom vremenu je mlada, imala 65 godina i to me bilo onda dotuklo još do kraja, znači izgubio sam totalno volju, baš počeo sam konzumirati alkohol svaki dan i čak sam počeo i kokain onda u zadnje vrijeme konzumirati i slomilo me jednostavno zato što nisam se nikad znao boriti vani, sve probleme bi rješavao alkoholom i evo to samo je me još više dotuklo, ali evo ja mislim da možda se trebalo desiti nešto. Moja majka je sigurno izmolila niz godina za mene, da sam ja nakon smrti, znači nakon 2 godine sa dogovorom sa ocem i mojom sestrom pokucao na vrata zajednice, napravio pripremne kolokvije. Kakav je bio taj prvi susret? Pamtiš to vjerujem? Da, ja sam imao prvi susret je, znači za nas iz Istre, imamo kontakt u Pulvi kod mame Dubravke, to je jedna mama od Eksovca koja vodi roditelje iz
Pule i sada iz Rijeka i Istra. I dole sam se susreo kod nje i bio sam sa ocem i s prijateljem i tako ona rekla je da je program tu od 3 godine i sad ja se baš sjećam tata je već bio, imao onda 67, kao moj otac je rekao kao pa da li ću ja biti živ da kad se on vrati zajednica. Gledam sad kako je to bilo, znači nedavno je bio susret pa sam sad imali smo božićni susret sa roditeljima i gledam mog oca, sad će biti 18.2. meni 3 godine zajednice i to je meni ne da je prošlo brzo, a desilo se puno toga. Ja i tata smo se zbližili, ja kad vidim oca vidim tu suzu radosnicu u našim očima i vidim koliko nas je zajednica zbližila, pogotovo i mene, moju sestru, moja sestra je isto sada u vjeri, tata isto tako, mislim da zajednica radi stvarno čuda i pa evo ja mogu to posvjedočiti i danas imam dar da mogu raditi kolokvije za momke koji imaju te pripremne za ulazak u zajednicu i vidim da preko toga mogu svaki dan rasti i tu drago mi je što mogu raditi sa Antom koji je odgovorni u Vrbovcu i to mi daje jednu snagu na putu i di me to ispunjava da mogu biti na pomoć drugima i osjetiti se kako je mene zajednica primila isto. I onda imaš to ljubav prema tim mladima koji često možda i vanjski svijet i osuđuje, ali vi ste puni ljubavi i možda oni koji sada slušaju, važno je spomenuti, oni se bore sa mnogim strahovima i hoće li biti odbačeni, hoće li oni to moći, jesu li oni materijal, kako Ante kaže, za zajednicu. Evo, možda da im baš sada uputiš poruku. Da, zajednica prihvaća, znači, svi oni koji su u problemu, koji su izgubili smisao života, znači, mogu zakucati i potražiti pomoć u zajednici. Znači, zajednica je jedna škola života, što se još zove, a kroz zajednicu možeš postati jedna zrela osoba, a i možeš preko vjere i preko znači Boga, to što je nama što nas je naučila naša, što je zovemo majka Elvira, naša osnivateljica koja je osnivala 83. U Salucu zajednicu Čenakolo i preko nje, Bogu hvala, na njezinom da, što je rekla i danas smo mi svi zahvalni njoj što možemo svjedočiti svjetlo u zajednici i evo meni je baš izuzetno zahvalan sam što imam taj dar da mogu to prenositi mladima i da je zajednica otvorena svima i koji imaju problem sa ovisnostima i koji su izgubili jednostavno smisao za život, gdje zajednica ti daje jedan novi život i gdje u zajednici baš zaživiš prave vrijednosti kršćanskog života. Da. U biti. To bi trebao biti smjer. To je taj smjer, da. Evo Dario, baš kad spominješ te prave vrijednosti, Matija, tvoja priča je jako zanimljiva i baš nekako u ovom trenutku čini mi se baš važno je istaknuti. Kaže se uvijek u zdravom tijelu zdrav duh, jel tako? Tako je, da. Ali čini se da danas mladi i ne samo mladi i pretjerujemo s tim i kult tijela sve više nekako je prisutan, samo kako ćemo izgledati. Već od jutra teretane rade, prije posla u 6 se ide u teretane i slično. Tvoja priča je zanimljiva ovdje, možeš nam malo ispričati. Tebe je to na kraju zapravo koštalo da si želio odustati od života. Tako je, evo, pa ja sam kao mali bio u osnovnoj školi, pogotovo sam imao iskustvo, bio sam malo deblji i dosta su me vršnjaci tu zezali nekako i isto nekako i u obitelji poticali su me da bi smršavio i tako, a ja sam to sve nekako loše zaživio, zamirio i sebe nisam više prihvaćao, tu su se rodili kompleksi, manje vrednosti i tako. U kraju je počeo jedan život u srednjoj školi gdje sam počeo trenirati atletiku. Tu sam i curo dobio, tu se nekako smirili i moje komplekse nekako, dobio sam hranu,
da je sad sve u redu, evo sad će biti dobro tijelo i atletika, cura, sve u redu, ono. A onda evo u jednom momentu ja sam se ozlijedio koljeno, prestali smo s curom biti zajedno i tu se opet sve mi srušilo. Počeli su alarmi, pa udebelja ću se, pa sad koljeno, pa cura me napusti, pa kako ću ja to. I onda ja sam počeo hodati u teretanu. Evo tu je počela moja baš nekako tama zbog ovoga, jer ja sam upoznao ono brži put do uspjeha preko dopinga, steroida, hormona i takvih stvari, gdje sam počeo jednostavno to uzimat i brzo su bili tu i rezultati. Našim kući jednostavno se to primijetilo, pa to je teško da se ne primijeti, a jednostavno mene ta svijet vani, reklame, Facebook, Instagram, svašta šta je sada vani, mene je to sve vuklo, ja moram biti lijep, uspješan. I da ćeš jedno tada biti sretan. I tako ja sam baš rekao, ako ću to uspjet lijepo tijelo, onda da još ta fakultet što sam radio da završim, pa ko me neće volit više. A u kraju mene je to dovodilo u takve probleme, baš bi tu istaknuo jedan moment, isto dosta kritičan u mom životu, gdje moja majka ispred cijele obitelji na stol stavi sve te hormone, preparate, ona ide na koljena plačući i kaže, Matija, molim te, prestani. Ja i kaže, majka, pa ja neću prestati, bolje da umrem i da lijepo izgleda nego da prestane. A zamislite, evo svi slušatelji, evo zamislite, ja jednostavno, kako možeš to majke reći? Ja ono još sada sam u šoku, jer to nisam bio ja. Mene jednostavno ta zlo svijeta uzelo, evo. Baš sam htio taj moment vam reći, jer jednostavno to je važno da si to podijelio s nama, zapravo koliko takav put, to pretjerivanje sa svim tim hormonima može uništiti čovjeka. Totalno. I evo u kraju, ja sam preko ovoga društva gdje smo to počeli uzimati, upoznao i drogu i izlaz se van i nekako ta američki stil života, ono, kako ja sam i na ekonomskom fakultetu bio, ono, svi prema menadžeru da bi išli, svi kako lijepo izgledati, odjela i tako, i počeo sam živjeti totalno, ma ja bih rekao, neki život jedne hollywoodske zvezde, ono, tako sam si ja to sve zamišljao. I u kraju me dovelo do jednoga momenta gdje jednostavno sam vidio da ako ne uđem u zajednicu, da ću jednostavno brzo završiti taj život. Bilo je tako jednog dana, moji su rekli, ako da sad da dođem sebi nakon jedne zabave, to je bilo i nakon godine dana stalnoga prepirke i tako, rekli su, idi od kuće i to je to kad dođeš sebi. Tako tjedan dana i onda na večer još razmišljam, dobro, ujutro idem kufere pakirati, onda ću uzeti za dosta droge koliko treba mi svega da polako završim život. I evo tu moram baš reći ovaj moment ključan. Ja danas ne bi bio tu, meni je tu Marija pozvala jer sam u srcu osjetio ono i sve te depresije tame kako me obuzema neka toplina, radost u prsima i potrču sa majci. Baš sam me zamolio ono u cijeli radosti da nek me pratio na putu u zajednicu. Evo, mene su oni počeli pratiti na kolokvije, tako ide naš put, da kad se z obitelji odlučiš ili s nekim koji će te pratiti, da ideš onda na kolokvije i se pripremaš, napravi se i tako neka vrsta izolacije, jer mi u zajednici nemamo ni telefona, interneta i tako počneš neki mjesec dana bez ovih tih svjetskih stvari da se navikaš, da nije prevelik šok kad ulaziš. Ja sam tako mjesec dana, evo, uz pomoć roditelji koji su mi jedini stali uz mene u kraju. Nijedan prijatelj nekako
mi nije toliko ostao. Vidio sam da su bili lažni prijatelji vani, da me samo roditelji... Znači pale su maske tada, ma sve je palo. trenucima. Skužio sam da u kraju samo moji roditelji me baš voli. A koliko te zajednica promijenila? Sada si drugi čovjek, Ma zajednica... pun života, a htio si zapravo završiti život. Pa evo, ja ću tako reći. Ovi mir što sam mislio da me daje prije droga, steroide, izgled, to je bilo sve lažno. Jer ja kako sam došao u zajednicu, ja imam sada isto mir, a to nije mir od sveta, nego mir od Boga, od svetla, i to je... Ja nemam tu ništa, nemam nikakvih Facebook koji, nikakvog pretjeranog sporta. Radimo i molimo cijeli dan i živimo u evanđelju, pravo prijateljstvo, i u kraju dana ja sam umoran, a zaspavam mirno, meni ne treba ništa. Ništa, sretan sam, roditelje vidim 2-3 put godišnje, i to mi je bilo u početku teško u zajednici, jer to je isto jedan proces, da smo malo sami, da možemo zaživjeti sami, te istinske vrijednosti trebamo se izolirati. Mi smo sretni, moja obitelj je sretna i ja sam sretan, i evo još dan danas sam 2 godine i pol sam na putu, idem dalje. I jaslice su isto jedna prekretnica, evo. Sigurno jedna pobjeda, kao što smo rekli. Vi ste sada toliko tih pobjeda iznijeli i to sigurno bez Božje snage Marijinog zagovora ne bi nikada mogli. Vjerujem, možeš i ti nekako, Dario i Ante, još izdvojiti te neke trenutke, zahvate Božje u vašem životu, kada baš, vjerujem, na koljenima u kapelici, kada imate klanjanje, Bog posebno progovara u svim onim trenucima krize, pogotovo na početku ulaska u zajednicu. Da, to je taj rast u vjeri. Jako je bitno to klanjanje što mi imamo u zajednici, gdje se odmah od početka se guramo i stari momci nas guraju da odlazimo na ta osobna klanjanja. Taj susret sa živim Isusom i to klanjanje pred presvetim, znači u 2 ujutro ili u 5:30 kad idemo prije krunice. To je jedan jako jedan bitan dio u periodu zajednici, da se odmah da zauzmeš taj stav da ti si da moraš započeti dan sa Bogom i sa molitvom, jer jako je bitno. Ja vidim period, ne znam sad kako su bile ovi blagdani i ovo, malo sam izgubio tu osobnu molitvu i vidim koliko mi fali. Koliko je to opasno, evo to je poruka svima nama koji nismo. To je jako opasno, zato što kroz te sada blagdane malo smo i duže radili i sad neki put si, kaže se, ili si umoran ili malo da zanemariš, jer osjetimo mi u zajednici, pogotovo dečki, ti kad ne odeš jedan dan na osobno klanjanje, vidiš koliko ti je drugčiji dan, koliko si razdražljiv, nemaš razumijevanja prema drugima ako nisi otišao na to osobno klanjanje. I tako da je jako bitno, ja mislim da je mene isto to osobno klanjanje zadržalo toliko dugo u zajednici. Taj dio u danu ti je najbitniji. Taj dio najbitnije. Jer kažu ta žrtva, onako, to nas je učila i majka Elvira, u 2 ujutro tići na koljena pred presvetim ti spasilo je mnogima živote, a i daje ti tu snagu da ideš dalje i da se možeš dati za druge. Znači, ja mislim da je to u zajednici, to što nas uči zajednica, taj susret sa Bogom jako važan. Jer je tu tih pola sata gdje si ti sam i gdje ti uđeš u dubinu sebe i gdje ti prije tog dana vidiš s kime si imao situacije, koje je današnje evanđelje, da ti možeš predočiti tebi dan i da uđeš u molitvu taj dan. Jako bitno i ne smije se preskakati. Tako je. Ante, prvi kontakt tvoj s vjerom bio je na Taboru, ako se dobro sjećam, spomenuo si. I sada u zajednici živiš u punini, to možeš nam malo to opisati, evo krunica i noću, kako to izgleda i koji dio dana ti je nekako možda važniji ili kako se to sve prožima, radi, molitva?
Pa meni osobno isto ovo što kaže Dario, to je taj dio osobnog klanjanja. Evo, Dario i ja idemo u 2 ujutro, nije baš svaku noć, nekad smo i mi ovako malo ljeni pa ostanemo spavati, ali evo, trudimo se stvarno pogurat se da odemo kada iz poštovanja prvenstveno prema Bogu, i to je sigurno tih pola sata su nekako najvažniji u svemu tome i svi trenuci zajednički kad smo svi skupa, jer ne znam sad točno kako ide u Bibliji ili kako se kaže, ali kaže Isus di dvojica mole u moje ime, tu sam ja prisutan, je li tako nešto, ja vam ne znam sad točno teološki to, ali i nekako to vjerujem kad smo mi svi skupa zajedno i kad je da je naša molitva jača i bolja i da nekako smo u trenucima molitve smo najbliži Bogu, evo. Tako da svaki zajednički trenutak molitve, bilo to u kapeli, bilo pred presvetim ili bilo samo krunica koju molimo 3 puta dnevno, 4 puta čak. Evo, to su mi nekako... Voliš molit krunicu, je li ti teško ili s ljubavlju to? Nije, stvarno, nekako potreba bilo već. bi me iskreno i sramota svaki da kažem, kad me neko pita, hoćemo molit, odmah koji stopa, ispalim, naravno. Pa to koliko ti Marija znači? Pa znači mi puno, što je rekao i Mate, vjerujemo svi da nas je Marija dovela u zajednicu nekako, i znam i da je moja majka osobno jako puno molila Gospu i vjerujem da je Gospa uslišila njene molitve i da sam zahvaljujući Gospi i njenom zagovoru kod Gospodina danas tu gdje jesam i da sam dobio novi život. Što bi evo poručio možda mladima roditeljima koji slušaju, koji nikako ne mogu naći možda zajednički jezik sa djetetom koji je u problemu, i mladima koji misle da će ih vjera samo sputavati, da su to okovi, da tu nema nikakve slobode, da mi tu samo trabunjamo nešto i da to ne može biti istina. Ali evo, vjerujem da ovo svjedočanstvo ipak ide, to su potvrđuje. Teška pitanja, ali... Teško, ali mislim bitno, jer mladi misle da ako uđemo u crkvu gotovo. Pa mladima... Koji nemaju tu podlogu u obitelji možda. Koji nemaju podlogu u obitelji. A mladima bi preporučio sigurno da stvore taj neki prijateljski odnos sa svojim roditeljima, da imaju otvoreni odnos, da se ne srame ništa reći, da se ne srame priznati neke stvari, težine i probleme koje žive, jer mislim kada nije taj odnos između djece i roditelja, ako nije otvoren, da se tu jako puno onda skriva iza toga, da jednostavno nema te iskrenosti i istine u tom odnosu. A roditeljima da eto, i kada čuju za takve neke stvari, neka priznanja, da nikad ne gube vjeru u svoju djecu, jer na kraju krajeva ja govorim iz svog iskustva da moji su već odavno mogli izgubiti vjeru, jer nije to bilo, ja sam radio probleme u svom životu, ali nikad nisu izgubili vjeru u mene i nekako nadu da ću na kraju ipak izaći na dobro i da ću naći svjetlo u svom životu, tako da... Nikad ne odustati. Nikad ne odustati, sigurno. To je vjerojatno jedna od poruka kako i ova godina može biti uspješna. Matija, što bi nam ti preporučio, evo, i nekako naslanjujući se na ovo što je Ante rekao, kako učiniti godinu uspješnom? Pa evo, prvo bih samo rekao da život je lijep i da nek sa ovo misao uđemo i u to novo godinu i da nikad ne gubimo nade, jer evo, moram reći roditeljama kojima je djeca u problemu, nemojte se sramit, jer to ni ništa da bi se trebali sramit, jer naša djeca, ona su dar od Boga i unatoč svim poteškoćama Bog i Gospod su uvijek tu za nas i dali su nam zajednicu Čenakolo. Ja bi vas tu sve uputio, slušatelje ili ovi koji slušate pa znate nekoga u problemu, uputite prema našoj zajednici se. Tu se pruža pomoć, moji roditelji isto nisu znali kako bi meni pomogli, a zajednica ima 40 godina skoro pa iskustva. Evo, ove godine će biti 30 godina Hrvatske zajednice. Zajednica je došla 92. Tako, Ugljane, dakle 30. prva kuća, tako. Kad je bilo najteže za vrijeme rata, zajednica je bila tu i danas daje odgovore i pomaže. I neke se ne boje, jel tako, jer na kolokvijima ih čeka. Dario,
Da. Nasmiješen i radost. Da. Nisi strog, Dario, si uvijek u ljubavi prema mladima. Pa dobro, neki put treba, neki put treba biti strog, ali... Nemoj sad nas uplašiti na kraju. Ne, treba znati zauzeti stav, evo, čisto tako. A jasno, da sam strog, nisam strog. Moja, evo, mislim, svako ko je čuo za zajednicu Čenakolo, može nas posjetiti, ima na stranicama sigurno, smo na tim mrežama i čekamo vas, znači u Vrbovcu su kolokviji, znači informacije možete dobiti na našim stranicama. Zajednica vam može promijeniti život, a može vas opet vratiti radosne i vedre. Znači, svi oni koji su u problemima, slobodno pokucajte na vrata zajednice. Zajednica neće odbiti nikoga, dapače može spasiti mnoge obitelji, ko što je već sada spasilo dosta obitelji, dosta života, tako da evo, pozivam vas. Veliko je to blago za cijelu našu domovinu, evo sada uz 30 obljetnice to govorim, ali bit će još prilike, naravno. Da. Hvala ti, Dario, hvala Ante, hvala Matija. Na kraju, kao što smo obećali, barem nekoliko trenutaka ćemo se sabrati za naš zajednički molitveni trenutak na kraju emisije. Pa evo, dragi slušatelji, pridružite nam se u jednoj kratkoj molitvi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Hvala ti, Gospodine Isuse, na daru zajednice, na daru novoga života. Želim te moliti za sve one koji su još u tami, da mogu pokucati na vrata naše zajednice, da mogu poznati svjetlo. Za to te molim. Gospodine, usliši nas. Gospodine Isuse, ja ti zahvaljujem što sam se danas probudio živ i zdrav. Hvala ti na daru novog života i na daru zajednice. Hvala na daru majke Elvire i na njenoj žrtvi za nas, na njenoj ustrajnosti. Ja te molim za naše obitelji, za sve one koji su još u problemima. Molim te za naše drage pokojne i za sve momke koji su iz zajednice izašli možda prerano, koji danas ne stoje možda dobro. Molim te za njih i za njihovo zdravlje. Za to te molimo. Gospodine, usliši nas. Gospodine, zahvalio bi te na daru novoga života što sam dobio preko zajednice Čenakola. Zahvalio bi te za našu dragu majku Mariju ko si je nastavio ispod križa, za svakoga između nas. Molim te po njezinom zagovoru za sve nas prisutne u ovoj emisiji, za sve slušatelje, za sve onim obitelji koji su u problemima, za sve mlade izgubljene, da ih zaštitiš, da ih pozoveš opet na pravi put da se obrati u našu zajednicu Čenakolo. I sve to te molim za jednu molitvu koju si nas ti naučio, Isuse Kriste. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, vijeke vijekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Hvala vam, momci, na ovom molitvenom zajedništvu, na vašem svjedočanstvu. Hvala, dragi slušatelji, i vama na pozornosti. Bila ova emisija Iz tame u svjetlo. Sve ćemo vas još jednom pozdraviti, maknuti koju ste izdržali s nama i preko Facebooka. Hvala Luki Domitroviću i Marijanu Agičiću u režiji. Ja sam Ivka Malkoš-Bastašić. Do slušanja. Svima lijep pozdrav. Hvala. Hvala.